Derbi Začelja pripao je sastavu Sesveta koji je u Osijek došao s dva boda više od domaćina. Domaće bijelo-plave imale su veliku želju s novom upravom i novim trenerom startati pobjedom i tako najaviti bolje dane u 2011. godini i pomak sa Začelja ljestvice. No želje domaćih nisu se ostvarile. Nakon dugo vremena i publika je bila u većem broju na Zrinjevcu jer je uprava kluba priredila gledateljima iznenađenja, besplatno piće, grickalice i majice, što je privuklo oko 400 gledatelja u dvoranu Zrinjevac. Početak je bio dobar za domaće, no osim početnih 2-0 sve je kasnije išlo na stranu Sesvećanki koje su na odmoru već vodile s 8 golova razlike. Činilo se to nedostižnim, posebice kada je i početak drugog dijela pripao djevojkama u ružičastoj opremi. Osječanke su bile neorganizirane u napadu, a njihove pogreške brzim kontrama kažnjavale su Sesvete i tako samo povećavale gol razliku. Iako su imale čak 13 golova prednosti, samo zahvaljujući Jeleni Franić, domaće su smanjile rezultat na konačnih minus 8. Jelena Franić bila je jedina raspoložena djevojka u redovima trenera Kreše Modrića, postigla je 12 golova i bila najuvjerljivija igračica utakmice. Nakon 14. kola Osijek PSC Opel ostao je čvrsto na pretposljednjem mjestu na ljestvici, a sada je i konkurencija pobjegla na 3 i 4 boda. Stoga svaka sljedeća utakmica bit će kvalifikacijska za Osječanke koje moraju tražiti bodove i na strani. Prva prigoda za to bit će sastav Zameta u Rijeci već u subotu, iako su Riječanke na visokom 4. mjestu na ljestvici.